Podijelila sam vam dopis koji sam uputila ministru pravosuđa. Ovdje je riječ o takvoj zlouporabi od strane hrvatskih sudova da slobodno možemo reći da te zlouporabe prelaze sve granice zdravog razuma te pozivaju na uzbunu. Kao što sam u dopisu navela, razina zlouporabe od konkretno suda u Novom Zagrebu sa stalnom službom u Zaprešiću te Županijskog suda u Osijeku su takove da te odluke nitko ne može braniti jer su te odluke nedvojbeno čisti kriminal. Nulta točka na svakom sudu ovoga svijeta je legitimiranje stranaka. Ovdje se stranka legitimira i sud to prihvaća na način da se priloži ugovor sa zacrnjenim iznosima i svim bitnim odredbama. Ne trebam vam govoriti kako bi vas netko u bilo kojoj instituciji, u bilo kojoj civiliziranoj državi gledao da priložite primjerice poreznu prijavu sa zacrnjenim iznosima prihoda. Svi znamo kako bi takav čin završio. Proglasili bi vas psihički razdvojenima. Ali hrvatski sud smatra takav falsifikat vjerodostojnim dokumentom te hladnokrvno u prvoj i u drugoj instanci oduzima obitelji Starjački njihov jedini dom. Ovim je hrvatsko pravosuđe dostiglo novu granicu divljanja i kršenja prava hrvatskih građana. Stoga smo s ove točke dužni početi odlučnu borbu u otklanjanju kriminalnih radnji u hrvatskom pravosuđu. S ovog mjesta poručujem ministru Malenici, kao njegovom šefu Plenkoviću, državnoj odvjetnici, Državnom sudbenom vijeću i Vrhovnom sudu Republike Hrvatske da su dužni ovaj slučaj odmah uzeti u obradu. Jer kao što mi reče odvjetnica Dozet, ovakav kriminalni pristup su hrvatski sudovi uzeli kao praksu djelovanja. Ovu situaciju možemo smatrati ustavnom krizom jer je dokumentirano kriminalno djelovanje sudstva, čime se ugrožava cijeli društveni poredak. Stoga su svi državni čimbenici dužni odmah djelovati kako bi se ova zlouporaba zaustavila. Dame i gospodo, hrvatski ustav, hrvatski zakoni, ugovor o Europskoj uniji propisali su nedvojbeno vladavinu prava kao društvenu obvezu. Ovaj primjer pak dokumentira kršenje i zlouporabu zakona kao metodu funkcioniranja u Hrvatskoj.